Svake noći za te Boga molim, pivajući kamenu i drači. Croacio kamater te voli, umorna si. I pitanje je da li ova država može izdržati, da li ovaj hrvatski narod može izdržati još 4 godine njihove vladavine. Sve žardine neka pitaj. Pogledajte danas, gdje se nalazimo. 20 godina od Domovinskog rata, 20 godina od veličanstvenih pobjeda, Bljeska i Oluje. Nalazimo se u državi u kojoj vlada totalno rasulo. Nažalost, meni cijelo vrijeme sjedi na srcu naš Pero Ljubišić. Oni koji smo ga poznavali, znali smo da je dobar čovjek, znali smo da je dobar Hrvat, znali smo da je dobar prijatelj. Kažu ovdje prijašnji govornici, neki kaže hrvatski narod nije podijeljen. Hrvatski narod je itekako podijeljen. Ako su naši, vaši, njihovi, ako smo mi spremni braniti lopove samo zato što su među nama, naši lopovi, ma koji naši lopovi? Onaj koji krade Hrvatsku, on je lopov za sve nas. Zrno soli, nek ti kuši, Dosta je bilo da u Hrvatskom državnom saboru sjede samo 3 predstavnika hrvatske dijaspore koja je u doba Domovinskog rata milijarde i milijarde dolara i maraka slala u Hrvatsku radi obrane. I svjesni smo da ono što nam mediji, koji ne moramo kriviti novinare, nisu oni krivi. Krivi su oni koji im naloge daju da provode stalnu te istu divide et impera još od doba Rima i da nas sve razdvoje i da danas se ovdje pitamo kako to stvarno da smo u obrani domovine mogli biti onako jedinstveni. voljeni moj sine, svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš, voljeni moj sine. Narod gleda televiziju navečer u 7 ili 8 vijesti i to je sve što vidi. Dakle, do nas je, naša je dužnost u onim mjestima gdje živimo obići taj narod, reći narodu točno što se događa, ali prvenstveno svojim primjerom pokazati kako se živi. Tvoj je kamen, maslina i drača, nek te rani korak kruha, kaplja vina, zrno soli. Ja želim čista obraza doći pred Boga, čista sam obraza ušla u politiku, čista obraza ću izaći. I to želim svima nama i svima vama, jer to je najveće bogatstvo koje možemo imati, koje možemo ostaviti svojim budućim pokoljenjima. Bog i Hrvati!